Lijep pozdrav, evo nas u drugom videu u kojem trebamo odrediti, ne rješavajući ovu kvadratnu jednačku, 3x na kvadrat minus x plus 2 jednako 0, odrediti sljedeće x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat koliko je i x1 kroz x2 plus x2 kroz x1 jednako je, gdje su x1 i x2 rješenja, odnosno korijeni ove kvadratne jednačke. Kako bismo tekstom rekli što je ovo? Znači, ovo je zbroj kvadrata rješenja. Jel? Zbrojili smo kvadrate rješenja kvadratne jednadžbe. Što je ovo? Ovo je zbroj omjera rješenja ili zbroj kvocijenata. Zbroj x1 kroz x2, dakle to je omjer ili kvocijent, plus x2 kroz x1, to je drugi omjer. Dakle, to trebamo postići. Koristeći Wiethove formule, koje kažu da je zbroj rješenja ili korijena kvadratne jednadžbe minus b kroz a, a umnožak je c kroz a, standardno a je parametar uz x kvadrat, b je uz x, dakle minus 1, c je slobodni koji je 2. Idemo, pazite, ajmo mi odmah pronaći koliko su x1 plus x2 i x1 puta x2, jer to ćemo najvjerojatnije iskoristiti. x1 plus x2 je, dakle, minus b kroz a, dakle, minus 1 je 1 kroz a koji je 3. x1 puta x2 je c kroz a, parametar c je slobodni, 2 kroz a koji je 3, 2/3. Međutim, ne pita nas to. Ovo ovdje će nam samo poslužiti da bismo riješili ono što se od nas traži. E sad, pazite ovako, pazite. Dosta vas misli da je x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat, da je to jednostavno, budući da ovo x1 plus x2, dakle ovo na kvadrat i 1/9. To nije točno. Prvi plus drugi na kvadrat je prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Krenimo od toga. Što znači? Mi ovdje sad imamo kao prvi na kvadrat plus drugi na kvadrat. Mi imamo ovo, ovo što ću sad podcrtati. Pogledajte, ako je zagrada jednako ono što sam podcrtao plus dvostruki prvi puta drugi, to znači da ono što sam podcrtao, to je to, jednako je zagrada minus ovo. Dakle, prvi plus drugi, sve na kvadrat, minus dvostruki prvi puta drugi. Kako će nam to poslužiti? Dakle, umjesto ovoga, ja mogu pisati ovo. Dakle, x1 plus x2 na kvadrat, jel? Prvi plus drugi, to su x1 i x2, minus dvostruki prvi puta drugi, dvostruki prvi drugi, dvostruki prvi drugi, dakle 2, x1 puta x2. Zašto smo to tako raspisali? Jer Wiethove formule nam daje upravo zbroj rješenja i umnožak rješenja. Zbroj rješenja i umnožak, i mi smo to ovdje otkrili, sad ćemo to odmah uvrstiti i izračunati. x1 plus x2 je 1/3 na kvadrat minus 2 puta x1 puta x2 su 2/3 i to je to. 1/3 na kvadrat. Razumak se kvadrira tako da se kvadrira brojnik 1, nije 2 nego 1, da ne bi bilo zabune. 1 na kvadrat je 1. 3 na kvadrat je 9. Minus, ovdje ću nadopisati kroz 1. Kod množenja razlomaka, brojnik puta brojnik je 4. Nazivnik puta nazivnik, 1 puta 3 je 3. Sve svedimo na zajednički koji je 9. I koliko ćemo dobiti? Minus 11/9. To je to. To je riješen ovaj zadatak pod 1. E sad idemo ovaj pod 4. x1 kroz x2 plus x2 kroz x1. Pazite, čim imate razlomke koji se zbrajaju, svedite na zajednički pa ćemo onda vidjeti što ćemo. Evo, rješenje prvog sam napisao tu. Sad ću ovo svesti na zajednički. Zajednički je x2 puta x1. I sad, novi nazivnik dijeljeno stari, znači kad bi ovo skratili, ostalo bi x1, puta x1 je x1 na kvadrat, plus novi nazivnik, kad bi podijelili s ovim, dobili bi x2, puta x2 je x2 na kvadrat. Sjajno, u brojniku smo dobili upravo ovo što smo malo prije izračunali, minus 11/9, to dakle znamo. Minus 11/9, nazivnik, x2 puta x1, pa to je zapravo x1 puta x2, to su 2/3. Uvrstim i lijepo možemo skratiti nešto. Jedan vanjski, jedan unutarnji znak, dakle 3, 9 sa 3, dakle to je 1 kad se dijelim s 3, a 9 dijeljeno 3 je 3. Množim vanjski puta vanjski, 11 puta 1 je 11.
unutarnji 3 puta 26 i ne zaboravimo da smo imali minus, njega je možda najbolje prije napisati i to je to. Evo ga, riješen i četvrti primjer. Nadam se da biste sad sami mogli riješiti četvrti pod 4, ne računajući kvadratnu jednadžbu 5x na kvadrat minus x plus 2 jednako je 0, odredite vrijednost ovog izraza. x1 na minus četvrtu plus x2 na minus četvrtu, koliko je to? Hvala što ste gledali i ovaj video.